Dobar dan, poštovani gledatelji podcasta Velebit. Naš današnji gost je gospodin Ante Čaljkušić, predsjednik inicijative 40 dana za život. Dobar dan i dobro nam došli. Poštovanje, dobar dan. Pa evo, već po samom nazivu te inicijative možete shvatiti o čemu govoriti, a evo ja ću i podsjetiti na nešto, vjerojatno vam je i poznato, da se evo, tijekom korizmenih dana, 40 dana, održava još jedna od, rekao bih, kampanja, inicijativa molitve za život, odnosno molitve oni koji sudjeluju u toj inicijativi, javne molitve pred bolnicama kojima se vrše pobačaj. To je jedna inicijativa koja se događa već čitav niz godina i koja izaziva različite pristupe i komentare. Jedni je odobravaju, drugi pristaju na to, neki su i oduševljeni, neki nevoljko ne pristaju, a ima i oštrih zagovaratelja, čak i da te ljude treba uhititi, privesti, jer oni uznemiruju, iako doista ne uznemiruju. Zanimljiva je stvar da takav pristup imaju vrlo često oni koji se pozivaju na toleranciju, uvažavanja različitog, ali to različito podrazumijeva samo ono što oni misle i zastupaju. Tako barem ispada po njihovom djelovanju. Pa evo, za početak, najprije nas upoznajte u osnovnim crtama o kakvoj inicijativi je riječ. Dakle, inicijativa 40 dana za život ili Hrvatska za život. 40 dana za život je molitvena, međunarodna, ekumenska pro-life inicijativa koja okuplja kršćane svih denominacija na jedno mjesto u molitvi i postu za prestanak pobačaja u mjestu u kojem oni žive. Ima tri ključna elementa, to su molitva i post, kao što sam rekao, to je temelj svega djelovanja. Zatim miroljubivo bdjenje pred bolnicama za prestanak pobačaja i pred domovima zdravlja ili recimo u Americi pred klinikama za pobačaje koje su posebno specijalizirane za pobačaje. I treći ključni element je osvješćivanje lokalne zajednice o problemu pobačaja i davanje rješenja na problem pobačaja. Tako da smo mi kroz ovih 5 godina u Hrvatskoj postigli jedan veliki uspjeh, raširili smo se u 29 gradova, 30. grad, najnoviji grad je grad Poreč i vidimo veliki interes. Zašto? Zato što su ljudi prepoznali da mogu spasiti ljudski život u mjestu u kojem žive. A inicijativa je, kao što sam rekao, ekumenska. To je jedna inicijativa koja okuplja sve za u borbi za život i za dostojanstvo majčinstva i očinstva. Kad kažete ekumenska, zapravo sami začetnici su bili, dakle kršćanska je, od kršćana je sastavljena, to su začetnici su bili katolici i protestanti iz Teksasa, ako se ne varam. Možete malo nešto reći o tim samim početcima? Tako je, da. 2004. godine je četvero ljudi, troje katolika i jedan protestant, donijelo odluku da napravi nešto novo kao što nikad nisu do sad napravili u mjestu u kojem žive, a to je bio mali gradić u Teksasu, College Station. Mm-hmm. I tih godina je klinika za pobačaje u tome mjestu odnijela nekoliko tisuća života. I oni su pisali peticije, zvali su novinare, trudili su se svojim silama, ljudskim snagama, pokušavali sve da zaustave tu kliniku. I vidjeli su da... Odnosno pobačaju u toj klinici. Tako, i zapravo općenito da tu kliniku zaustave s radom, jer je to bilo specijalizirano baš za pobačaj. Samo time i bavila, ne? Tako je, da. I šta se dogodilo? Jednog dana su sjedili za drvenim stolom i rekli šta ćemo, pa ajmo se pomoliti. I tek tad su odlučili pomoliti se i otvoriti svoje srce Bogu da im Bog kaže što treba napraviti. I oni su kao vjernici, naravno, ekumenskom molitvom dobili odgovor. Odjednom, kroz sat vremena molitve, došlo im je da učine nešto što će trajati 40 dana. Jer to je jedan biblijski vremenski okvir u kojem se događa preobrazba u čovjekovom životu. Tako da su oni kroz tu molitvu vidjeli da Bog želi nešto što će trajati 40 dana. Primjerice, mi znamo da je Noa nakon 40 dana došao. Potopa izišao iz Tako je. Da. Isus Krist je uzašao na nebo nakon 40 dana. Niniva se spasila, dakle, nakon 40 dana pokore i posta. I to je jedan snažan biblijski broj. Kao što Isus je postio 40 dana prije početka javnog djelovanja. Upravo tako. I po tome vidimo da su već, da je taj odgovor zaista bio od Boga. I onda su rekli šta ćemo s tih 40 dana. I rekli pa čekaj malo, pa idemo mi biti prisutni
u Božje ime na tome mjestu gdje je tama, na tome mjestu gdje se događa zlo, i donijeti radost i nadu i ljubav. I onda su odlučili 40 dana bez prestanka od 0 do 24 bdjeti pred tom klinikom. I što se dogodilo? Nakon 40 dana broj pobačaja u toj klinici naglo se spustio za 28%. I mislili su, evo, učinili smo nešto, to je dobro, trajalo 40 dana, bdjeli smo i to je ta jedna akcija, uspjeli smo spasiti barem 28% života. Ali javili su im se drugi gradovi u Americi da i oni žele pokrenuti bdjenje pred svojim klinikama za pobačaje. I tako je inicijativa počela naglo rasti. 2007. godine u Americi to je bio jedan veliki nacionalni pokret za život, a od 2007. godine David B. Wright i Sean Carney, koji su pokretači inicijative, su proširili, počeli širiti tu inicijativu svijetom, a 2014. godine došla je u grad Zagreb. Dakle, znači, nakon 10 godina, koliko američkih gradova je to sada otprilike raširilo? Evo, da ne bi krivo rekao, ja ovdje, dakle, i vaši gledatelji mogu pogledati na službenoj stranici 40 Days for Life rezultate inicijative. Pa evo, dopustite mi da vam kažem da je u inicijativi do sad sudjelovalo 816 gradova u svijetu i 56 zemlje. A u Americi sve zemlje imaju, sve države sudjeluju u inicijativi. I spašeno je preko 15.256 dječjih života. I ovo je zanimljivo. Za koje znate, ima vjerojatno i oni za koji ne znate, koji s kojim možda neko bio potaknut, a da vi nemate povratnu informaciju. E, a ovo što govorite baš potvrđuje broj. 99 klinika za pobačaj je prestalo s radom. Ljudi su došli. I u neke klinike su se odmah zatvorile nakon 40 dana, a neke klinike nakon nekog godina. Dakle, 99 mjesta je zatvoreno gdje su se radili pobačaj. I što je zanimljivo, upravo ovo prvo mjesto pred kojim se bdjelo, nakon 5 godina neprestanog bdjenja, 2 puta godišnje u vrijeme korizme 40 dana i u vrijeme jeseni 40 dana, prestalo je s radom. I ured inicijative se uselio u tu zgradu. I sad je ta zgrada u kojoj se prije radili pobačaj središte 40 dana za život za cijeli svijet. I promicatelj života zapravo. Eto, vidite kako je se na mjesto smrti došao je život. Zapravo to bi moglo se reći kad ljudi često ovako, ne samo oni koji ne vjeruju, nego i vjernici se nekad pitaju ima li koristi od molitve, ima li smisla. Vi ovdje imate doista jedan upečatljiv, a ja bih rekao baš znak. Kad ste rekli u 56 zemalja je to sad prisutno, dakle na novom kontinentu, dakle u Americi, u kojim zemljama je sve, grubo govoreći? Pa u Sjedinjenim Americi, kako što sam rekao, tu su sve Sjedinjene Američke Države. Inicijativa je prisutna i u Kanadi, ali prisutna je evo u Kolumbiji sada. Dakle, to je, Kolumbija je procvala. To je, evo, i spomenut ću poslije Kolumbiju, vezano za ovo nešto što imam reći poslije. Dobro. Oni imaju u cijeloj svojoj državi, kao i mi u Hrvatskoj, rasprostranjena bdjenja pred mjestima gdje se rade pobačaji. I što je zanimljivo, spašen je velik broj života u Kolumbiji. I evo u Hrvatskoj, mi znamo da je u nekoliko hrvatskih bolnica broj pobačaja pao za više od 50%. Dakle, to su životi za koje ne znamo, ali statistike govore, ali su nam i javili iz bolnica da za vrijeme našeg bdjenja, od tih 40 dana, se smanji broj pobačaja za više od 50%, a u jednoj bolnici, kroz 40 dana, nije napravljen ni jedan jedini pobačaj. Ali da evo, ja bih malo sad prešao na hrvatsku priču, tako da vidite. Da, rekli ste 14. godine u Hrvatskoj, samo prije toga recite, nemoj ostaviti na ovome. Da. Ukoliko europskih zemalja je to raširena inicijativa? U nekoliko europskih zemalja. Sad recimo prisutna je inicijativa 40 dana za život i u Bosni i Hercegovini, u Sloveniji, u Srbiji, u Subotici tamo naši Hrvati vode, u Njemačkoj, na nekoliko mjesta u Velikoj Britaniji i sada je i u Italiji se pokrenula sada. Tako da se polako inicijativa širi i zemljama Europe. Koliko sam ja shvatio, o tome ćete upravo sada reći, Hrvatska je jedna od zemalja u kojima se na jedan jači način je uprisutnjena ta inicijativa. Da. Pa evo, izvolite. Da, evo, 2014. godine isto je krenulo kao, doslovno, slično ali isto kao u Americi. Mi smo, Sara i ja smo imali želju učiniti još nešto. Vaša supruga. Da, sad sam baš htio reći, Sara i ja, moja ljubljena žena, smo htjeli učiniti nešto za život u Hrvatskoj. I ja sam molio Boga da mi do Božića 2014. godine odgovori
što to trebamo učiniti da donesemo nadu i radost hrvatskim obiteljima. I zamislite, ja sam zaboravio na tu molitvu koja je bila iskreno od srca. Na Božić 2013. godine susreli smo na misnome slavlju prijatelja i prijateljicu Ivana i Mariju, koje smo pozvali sebi na božićne kolače nakon svete mise, proslavili smo Božić, dakle. I mene Ivan pozvao: Ante, pa bili ti pokrenuo u Hrvatskoj 40 dana za život. A ja nisam imao pojma šta je to, koja je to inicijativa, čime se bavi. Znači, vaša molitva je bila općenita, ne znajući uopće za inicijativu. Ne. I što se dogodilo? Dakle, moramo vidjeti kako Bog progovara kroz molitvu. Rekao mi Ante: evo, ako je to Božja volja, Bog nas nikad neće ostaviti, idemo spašavati živote. Ja sam rekao: ajmo se pomoliti da vidimo je li to Božja volja stvarno. I onda sam se sjetio: pa čekaj malo, možda je to taj odgovor koji sam tražio do Božića. Ali nisam nametao, nego sam rekao: Bože, ako je tvoja volja, odgovori mi do Božića. Niste zaboravili, ali Bog nije zaboravio. Tako je. I sjeli smo pred jaslice, pomolili se duboko, nakon 10 minuta smo osjetili jednu veliku prisutnost neba i rekao sam Ivanu: ajde, otvori Bibliju da vidimo što nam Bog želi reći. I on je otvorio drugu knjigu Ljetopisa, 7. glava, 12. redak, gdje govori Bog Salomonu: uslišao sam tvoju molitvu. A u 14. redku stoji redak: ako se ponizi moj narod i odvrti od zla puta koji čini, ja ću ga tada čuti s neba, uslišat ću mu molitvu i izliječit ću mu zemlju. To ja sad malo ovako svojim riječima govorim, manje više taj citat točno što sam rekao. I što se dogodilo? Dan poslije smo saznali da je taj citat glavna misao vodilja cijele svjetske inicijative 40 dana za život, a nismo imali pojma. Ono što vam hoću reći je da mi kroz molitvu dobivamo konkretne odgovore, da je stvarno Bog progovorio. I kada smo pokrenuli prvu kampanju u Korizmi 2014. godine, već je sudjelovalo 1400 ljudi i naglo iz Zagreba sve se raširilo ovih 5 godina po cijeloj Hrvatskoj. Mi znamo za 59 spašenih dječjih života u Hrvatskoj, za one majke ili prijatelje koji su nam javili da su životi spašeni. To ono što izravno znate, a tako, ono što isto kažete, ako se u jednoj bolnici prepolovio broj pobačaja, da. Onda je, znači, posredni učinak je puno veći. Pa zapravo, recite najprije, u koliko gradova je to sada u Hrvatskoj prošireno? U 29 hrvatskih gradova, s time da smo, da nam je Vukovar središte za Slavoniju, Zagreb nam je središte za sjeverozapadnu Hrvatsku, a za Dalmaciju nam je središte Split. I svi gradovi, dakle, od krajnjeg sjevera, dakle, Čakovec, do krajnjeg juga, Dubrovnik, krajnjega zapada, dakle, Pula, do Vukovar, svi sudjeluju. I još se uključuju i još žele ljudi iz manjih mjesta, sela ili malo većih gradova, uključiti se na neki način na koji je možda moguće u njihovom mjestu. Evo tako, Križevci nemaju bolnicu u kojima se rade pobačaj, ali vjernici mole pred domom zdravlja u Križevcima. Zašto? Zato što tamo majke dolaze i onda ih se često od strane obitelji ili od strane doktora nagovara da pobace treće dijete, četvrto dijete, jer je najčešći pobačaj u Hrvatskoj upravo s tim trećim djetecom. Da, nažalost, zapravo postoji jedan stereotip da se pobačaj vrše, ističu se ponekad neki rubni slučajevi, da bi se često i dalo pripremila javnost na, eto, opravdanost tog nužnog zla, da. Ali zapravo statistički najviše pobačaja vrše žene između 30 i 39 godina koje su udane pa i situirane, često da. Imaju dvoje djece. To je, dakle, i nad zdravom djecom, da se odmah kažem da najveće broj pobačaja nad zdravom djecom. Da. A često se žele staviti ovaj naši istomišljenici reći: a što je u slučaju ovome, slučaju onome, da bi to generalno pokazali. Ali mi imamo odgovor na svako pitanje. Mi imamo odgovor na općenito na problem rješenje problema pobačaja. Ne, primjer, recite, koliko ljudi je u Hrvatskoj, iz Hrvatske, vi ste imali takav neki podatak, uključeno na ovaj ili onaj način, povremeno i tako dalje, u tu inicijativu? Evo, drago mi da to pitate, jer nas je iznenadilo ugodno koliko se ljudi uključuje u pokret za život. Mi pred bolnicama smo imali do sad više od 10.000 sudionika koji su jedan put ili kroz svih 40 dana dolazili jednu godinu ili više godina
na mjesta bdjenja i tamo bili znak nade i ljubavi za one majke koje razmišljaju o pobačaju i znak Božjeg milosrđa za sve one koji pato da na pobačaju, ako se iskreno pokaju, da im Bog prašta i da mogu iscijeliti rane pobačaja. Dakle, ti ljudi su aktivno sudjelovali u bdjenjima koja su bila znak i za one doktore i medicinsko osoblje koje sudjeluju u pobačima da se obrate, da se zamisle nad tim što čine i zamislite, nekoliko doktora donijelo je odluku da više neće raditi pobačaj u Hrvatskoj, a u svijetu, evo sad ćemo odmah reći, imamo više od 186 doktora koji su radili pobačaj i prestali su raditi pobačaj. To je, mislim, apsolutno za svakog onog koji je zagovaratelj života jako pohvalno. Ali evo, ja sam imao prilike jučer na televiziji, smo imali prilike čuti za ove izbore za Europski parlament, gdje su se predstavljena je bila, ako se ne varam, Amsterdamska koalicija, gdje su oni grozili nad pravom na da se treba preispitati pravo na prigovor savjesti. Dakle, i oni ga osporavaju, dakle, po tome ispada u ime ne znam čega demokracije pravo nekome na prigovor savjesti. Čak, evo, znam da je Mrsić kao jedan od članova te inicijative Amsterdamske skupine rekao da bi svatko morao, kad dolazi na natječaj za posao, izjasniti se da li ima problema sa savješću, da li ga muči prigovor savjesti. Da. Ne znam, moram reći, ja sam osobno bio, mislim, konsterniran, ne znam, očito je to blago rečeno, vrlo neobično poimanje ljudske slobode i po tome bi ispalo da onaj koji ima prigovor savjesti, naravna stvar, u tom slučaju bi daleko teže dobio posao. Naime, prije nego što o nekim drugim stvarima, činjenica je, ono što sam na početku rekao, da to izaziva, to je borba duhova, to je borba između kulture života i kulture smrti. Ja znam prije nekoliko godina da je nastala velika hajka i da se ne imenujem, neki su tražili da se to treba spriječiti, da se to uznemiravaju, da se ljudi uznemiravaju, da se uskraćuje nečija sloboda, da se ljude vuče za rukav, da ih se prokazuje. Po svemu onome što sam upoznat, ništa od toga nije bilo točno, ni na zapravo koliko sam inače vidio, vrlo diskretno se sa strane moli i ni na koga se ne vrši nikakav pritisak, osim ako se molitva smatra pritiskom. Ali evo, recite vi, kako vi to tumačite? Evo, drago mi da ste to sad spomenuli, jer mi je želja da možemo na jednom mjestu ovako i razložiti, a već smo na puno mjesta razložili, što je miroljubivo bdjenje. Mm-hmm. To nije prosvjed. Miroljubivo bdjenje je, dakle, skup ljudi koji su došli iz dva razloga pred bolnicu. Biti znak nade, potpore i ljubavi prema onim roditeljima koji su u teškoj muci i dvojbi hoće li pobaciti ili ne pobaciti svoje dijete. Biti tu za moralnu, duhovnu i materijalnu pomoć, jer u suradnji sa udrugom Betlehem, to ćete inicijativa. Isto, o tome ćete isto reći. Tako je, da. Ali dovršite ovo pa ću. Važno da to sad tu spomenem. Inicijativa, dakle, ima u suradnji s udrugom Betlehem 7 kuća u koje može zbrinuti majke bez krova nad glavom i, evo, Bogu hvala, mnoge majke su to prepoznale. I što je važno, drugi razlog zašto smo tamo je baš da budemo miroljubivi, kristoliki, da kažemo da i medicinskom osoblju, zakonodavcima, političarima, svim prolaznicima, da smo tu znak Božje ljubavi za sve njih i da je pobačaj ubojstvo. Da je to teško moralno zlo. I da je to nepravda nad nevinim čovjekom. Dijete začeto nije krivo za ovakav ili onakav način svoga začeća. I uvjete zbog kojega je nastalo. Ne? Upravo to. I zašto ono dobiva smrtnu kaznu? Zašto se to dozvoljava? Mi baš želimo reći, evo, to je tužno, ali evo imamo rješenje. I bdjenje pred bolnicama je važno, da je važno za općenito za veliku javnost. Jer mi progovaramo, budući da nemamo medijsku, isto tako priliku izlaziti u medije, jer smo pokušali progovoriti o problemu pobačaja, ali ovi veliki mediji nam nisu pokazali interes. Ja stavio nepovoljan odnos gdje budete jedan od sugovornika koji ne uspijevate uopće izraziti ono što mislite. Da, bilo je tako više tih takvih podmetanja, nažalost. Ali ono što hoću reći, mi svako bdjenje prijavljamo policiji, mm-hmm, i obavijestimo uvijek dom zdravlja ili bolnicu. Svaki molitelj koji dođe na mjesto bdjenja potpisuje izjavu o miroljubivom sudioništvu, gdje se on obvezuje
gdje se obvezuje da će moliti, da će stajati sa strane, da neće ometati pacijente, da neće ometati djelatnike bolnica, već da će se ponašati u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske i sa zakonima o javnom okupljanju. I to policija zna. I ovih 5 godina policija primala silan broj pritužbi koje su se pokazale neistinitima. Dakle, te optužbe su bile, nisu imali nikakvog temelja, uporišta. I sada, evo, žao mi je što je na taj način maltretirana institucija policije, ali sada, evo, jako, još bolje surađujemo sa institucijom policije nego prije, baš zato što se pokazalo da mi sa nijednim bdjenjem u ovih 5 godina nismo napravili ni jedan jedini problem. Ono što je bilo u medijima, da mi spektarimo, da držimo, potežemo majke za rukav, da maltretiramo, da moraliziramo, nije istina. Evo, i to se tako pokazalo. Jedino je zapravo svjedočenje javno i snaga molitve. Još ću jednom, vratit ću se na priziv savjesti, ali javna molitva, postoje prigovori, pa čak iz kršćanskih krugova nekih. Znamo ono iz Evanđelja kad Isus kaže, kad postite, molite, nemojte kao farizeji stajati na trgovima da vas drugi vide, nego u skrovitosti svog srca to napravite. Dakle, to je jedan prigovor koji vam se daje, pa evo, recite što vi o tome mislite. Mi smo svjesni toga i baš je zanimljivo da na prvi dan kampanje korizmene je uvijek na čistu srijedu to čitanje. I vrlo je, svaki će vam biblijski tumač, pa i običan teolog, reći da je tu riječ o jednom problemu koji je bio prije 2000 godina, da su ljudi volili se pokazivati. Prije moliti u javnosti bilo popularno, to je bilo in, ajmo tako reći, in. Bio si na neki više poštovan ako se govorilo o tebi, vidi ga kako on moli, kako posti. A danas je obrnuto, danas ako ti pokažeš da moliš, onda te degradiraju i smijavaju i zato se ljudi boje izaći, boje reći svoje mišljenje o nečemu jer se boje optuživanja društva. Ali ovo što ste rekli, vezano za to bdjenje, molitva je treba biti skrovitosti i post. Istina je. Vi kad mene pitate što ja molim u svom osobnom životu ili ako me pitate koji ja post imam u svom osobnom životu, ćete mi svakako reći, Ante, ako želite recite, ako ne želite, to je vaša intima. Ja neću nikad zadirati u vaš osobni molitveni život i post, jer to je vaš odnos s Gospodinom. Biblija, s druge strane, pokazuje da postoji javna molitva i javna pokora. Evo, spomenuo sam na početku Ninivu. I ona je došao tamo, rekao, obratite se. Imali su javnu pokoru 40 dana i bili su pošteđeni uništenja. Jer važno je da i mi kao zajednica javno molimo. Kad odemo na svetu misu, to je javna molitva. Kad odemo na hodočašće, to je javno pokorničko bogoslužje, hodočašće ili zahvalno hodočašće. Nema nikakve razlike kada ovdje govorimo o mjestima pred bolnicama, jer baš papa Ivan Pavao II, papa Benedikt XVI, papa Franjo pozivaju glasno, kršćani, izađite van svojih crkava, van svojih domova, van svoje sigurnosti, odite na margine društva. Budite s onima koji su obespravljeni, koji su ostavljeni, koji nemaju nikoga, donesete im Krista. I ako mi vjernici primamo Krista u svoje biće, u sakramentu Euharistije, tko smo mi da onda zadržimo Krista za sebe koji želi s nama se zaputiti onima koji ga još nisu upoznali. I to je ta ljepota prisutnosti na ulicama, jer Bog je prisutan među onima koji pate, koji su ostavljeni. I kad gledamo hebrejski riječ Jahve, to nije grčki, a izvedenica ja sam onaj koji jesam, to jest Bog, on koji jest, koji je vječan. No Hebreji su to shvaćali na drugačiji način, praktični, nisu bili filozofi. Ja sam onaj koji je prisutan. Prisutni, prisutni među vama, prisutni Bog. Uh-huh. Evo, to sam, ja sam teolog, pa sam to naučio na teologiji. I mi želimo toga Boga, našega Boga, Boga svi u nas, dovesti onima koji su mu krenuli leđa, ali koji ga jednostavno nisu još prepoznali. I vidimo po plodovima. Evo, Isus kaže, po plodovima ćete vidjeti je li stablo dobro ili je stablo zlo.
Kad gledamo ovdje, preko 15.000 spašenih života, preko 50% pobača, smanjenje broja pobača za više od 50%. Dakle, uopće promicanje kulture života. Ali ima još jedna stvar, kad recimo govorite da ova recimo prigovor, javna molitva, suprotno onome što Isus kaže, molite skrovito, ali to vrijedi za one i vremena kada je to bilo znak prestiža, dokaza kako je neko... Pa tako je, da. A s druge strane ima i ona druga Isusova rečenica, ko se zastidi mene pred ljudima, zastidiću se ja njega pred Ocem nebeskim, zapravo, jer ovim svjedočenjem, kad je to nepovoljno, čovjek je sklon, naravno, prikriti, ljudi smo, ne, prikriti da. Svoju vjeru i zastiditi se Boga. Ovo je zapravo, ja bih čak rekao, može se isto tako u ovom kontekstu prije pozvati na ovu Isusovu rečenicu nego na ovu drugu. Pa tako je, ali ne samo to, nego Isus je rekao, idite, navješite evanđelje po cijelom svijetu. Pa svi apostoli išli su do kraja, išli su na ulice. Petar je propovjedao, taj dan kad je propovjedao, obratilo se 3000 duša. Da, nakon krstva se. I naravno, svi su podnijeli manje više mučeničku smrt. Jest, mi proživljamo progone određenih pojedinaca i smijavaju nas, lažu o nama, ali mi ih ljubimo i volimo. Mi nećemo nikada ići tim načinom kao što oni idu na nas, nego to su naša ljubina braća i sestre i praštamo im. I to je razlika. Mi nikada nećete vidjeti kod nas u praksi da pišemo demantije, da imamo presice za medije i da se pravdamo. Mi djelujemo, činimo, a Bog čini svoje preko nas. I ovo što ste spomenuli, da je bolje spomenuti ovaj citat ili onaj drugi, mi se isto time toliko ne zamaramo. Jer baš svjesno idemo, znajući da je potrebno i nekim ljudima u crkvi određeno vrijeme da prepoznaju da je ovo djelo Duha Svetoga. Ova inicijativa nije Ante Čaljkušić, inicijativa nije moja kolegica Petra Milković ili Marija Šošić, mislim, dakle, nacionalni tim. Mm-hmm. To je svako od nas. Inicijativa smo svi mi. I Bog koji djeluje kroz nas. Ne djelujemo to mi. Jer što mi radimo? Izađemo, molimo i mirno, miroljubivo obdijemo. Vjerujte mi, ništa drugo. A vidite velike plodove, vidite rezultate. Evo, čak su političari pokrenuli izmjenu zakona o pobačaju, a nismo ni politička inicijativa, a indirektno djelujemo evo i na zakonodavce, jer mi vjerujemo da će Bog podignuti jednog dana i autentične, hrabre političare koji će štititi život, da će kroz našu molitvu podignuti zakonodavce, da će podignuti sve one ljude koji će djelovati kao javne osobe da zagovaraju život. Mi ne moramo ići u sve sfere društva. Mi smo odabrali ovo je naš poziv. Iako moram napomenuti da pitanje pobačaja nije vjersko pitanje. Pitanje pobačaja je moralno-znanstveno pitanje. I vjersko, ali moralno-znanstveno u prvom redu. Ljudski život počinje začećem. Katolička crkva je uvijek štitila ljudski život od začeća. Ovo je samo što je znanost potvrdila, je još jedan prilog onome što je Katolička crkva činila kroz povijest. Znači, znanost zapravo samo daje potvrdu o svojim otkrićima i... To su znanstvene činjenice. Vidite da je i Ustavni sud sada donio, tražio od medicinskih fakulteta da se očituju kada ljudski život počinje, i rekli su ljudski život počinje začećem. Dakle, pobačaj jest nepravda prema nerođenom čovjeku, prema začetom čovjeku. Pobačaj jest ubojstvo prema čovjeku, a ne nekoj nakupeni stanica ili ne znam čemu. Dakle, to sad znanost potvrđuje. Pitanje je samo, ko će stati na stranu života, a ko će stati na stranu smrti? I mi smo na strani života i svojim djelima pokazujemo da smo autentični. Jer evo, ove majke već javno svjedoče, majka Dalija, majka Antonela, majka Viktorija, to sve žene koje su rodile, a mogli su pobaciti, svjedoče danas koliko im inicijativa pomogla. Da, to je recimo veliki naglasak dajete upravo na svjedočanstvima. Tako je. To sam primijetio, recimo mnoge, dakle, majke koje su bile pod posebnim pritiskom, bilo da je riječ o materijalnim pritiscima, obiteljskim, vrlo često su te majke bile izložene pritiscima muža ili najbliže rodbine da pobace, iako su često i uz vašu pomoć ustrajale na životu, kasnije svjedoče da su napravile jako, jako dobru odluku. To je... Evo, baš mi iz svog djelovanja i udruga Betlehem iz svog djelovanja zna da... Da, nakon toga baš i o Betlehemu. Da se 75% pobačaja radi
od straha, od budućnosti i materijalne egzistencije i zbog prisile. Dakle, majku prisiljeva ili otac djeteta, ili članovi obitelji, ili prijatelji, i tu su u pitanju ljudski obzori. Šta će selo reći, ovo je sramota u kuću, šta će ti još jedno dijete, ili šta ćeš prvo dijete roditi u ovim godinama, mlada si, idi na fakultet, završi školu. Dakle, tu je puno, puno pritisaka i znamo iz svog iskustva da bi 50% pobačaja bilo manje da kada bi uz majku stala obitelj ili otac djeteta. Kad bi imala potporu, znači vi je s te strane dajete. Ali recimo postoji taj prigovor, recimo upućen inicijatorima i sudionicima, lako je vama o tome pričati, ali ta žena kad rodi, ona ostaje s tim djetetom, ko će se za nju brine i tako dalje. Vi ste sad u nekoliko navrata spomenuli udrugu Betlehem, što ona radi? Udruga Betlehem već djeluje više od 15 godina i Udruga Betlehem u skrovitosti već je pomogla brojnim majkama, stotinama majki. I kroz svoje djelovanje od 15 godina spašeno je više tisuća života. I danas imaju 7 kuća za zbrinuti majke koje nemaju krov nad glavom, koje su odbačene, koje je obitelj odbacila. Ili pak se boje kako će prehraniti svoje dijete i onda u tim kućama žive godinu do dvije dana. Nakon toga, nažalost, jer zakoni Republike Hrvatske ne dozvoljavaju da se zadrže dulje, to je razlog zašto one moraju ići iz kuće, takvi su zakoni, i onda udruga Betlehem pokušava naći posao, mnogima nađe posao, plati im škole, a ono što je isto lijepo, ako neka majka se još nije snašla, nađu im stan i onda im plaćaju stanarinu i režije. Mi kao inicijativa 40 dana za život u suradnju s udrugom Betlehem smo već pomogli mnogim majkama, a isto i samostalno imamo 3-4 stana trenutno koja smo uzeli u najam da bi majke imale sigurnost od godinu, dvije, tri. Kada majka prođe taj period i dalje ostaju suradnice udruge, one mogu raditi nešto ili za udrugu ili im nađemo posao kod naših prijatelja vjernika koji su sudionici inicijative i one mogu nastaviti normalno živjeti. Dakle, što se tiče materijalnog, to je najlakše se može riješiti. To moram spomenuti, dakle mi moramo znati... To sve skupa košta, a ipak odakle su sad ti izvori sredstava? Baš zato to želim reći. Kad neko želi, kad neko ima uvjerenje, kad nekome srce gori za drugu osobu, za to dijete, neće mu biti teško izdvojiti 100 kuna mjesečno, 500 kuna mjesečno, 1000 kuna mjesečno ili pak 5 kuna mjesečno za djelovanje udruge ili inicijative 40 dana za život. Mi živimo isključivo od donacija dobrih ljudi, fizičkih osoba i pravnih osoba. Neki ljudi imaju firme pa nam onda preko firme u skladu sa zakonima daju donacije da bismo mogli pokriti sve troškove i pokretati nove projekte. Ljudi će htjet dat kada vide plodove i rezultate. Ljudi žele pomoć. Pa to je nama u ljudskom srcu usađeno. I te majke su nam rekle, evo Antonela primjerice, majka Marija, evo reći ću u njihovo ime, hvala vam što ste mi pomogli. Imam sa stan, dovem hranu, tražite mi posao, hvala vam. No moram vam reći, najvažnije mi je da nisam sama. Vi ste moja nova obitelj. Ja ne znam što bih učinila da nije bilo vas. Vidite, i Marija rekla, nemojte me samo i vi ostaviti. Gdje ćemo te, Marija, ostaviti, uz tebe smo, pa tu smo, s tobom smo. Dakle, majke idu pobaciti najčešće iz tog straha od materijalnoga i to što su prisiljeni i što misle da su ostavljene. Majka Ivana, primjerice, išla pobaciti u bolnicu Merkur u Zagrebu i baš na dan pobačaja je razgovarala sa jednom moliteljicom. Medicinska sestra je rekla, ajde prije nego što se odlučite za pobačaj, odite razgovarati sa moliteljima. I razgovarala sa jednom moliteljicom i nije joj vjerovala da joj se može pomoć. Čupala je kosu od muke, vrištala je, plakala na pločniku. Majka Ivana to svjedoči javno i u filmu koji smo snimili, zato to mogu govoriti. Pričate i o filmu. Da, reći. I što se dogodilo? Ona je rekla, ajde dobro, nazvat ću taj broj. Nazvala je broj za pomoć. Našli smo se istoga dana
I gledala nas se, evo kao što ja gledam vas, ja vam ne vjerujem, ko ste vi? Meni u životu nikad niko nije pomogao. Ljudi su me prevarili, sad odjednom vi, je li ovo skrivena kamera? Ne, Ivan, uz tebe smo, tu smo. Poverovala je, rodila je malenoga Davida, ja sam u krsni kum i vjeriti mi da nema veće radosti nego kada držiš dijete koje je moglo biti ubijeno u svome naručju. A vidiš tu majku koja se smije, koja se raduje tom djetetu. Ja sam u svom naručju držao i malenoga Davida, svoje kumče, malenoga Roka, malenu Niku, Antoniju, malenu Petru iz Vukovara, silnu djecu u svome naručju i volio bi da svaki čovjek koji u ovom postolatu to iskusi, da drži dijete koje je spašeno. I ovo što ste spomenuli, sad sam zaboravio, pitali ste me za... vezano za pomoć, jel da, nešto, sad sam se ja otišao sam u digresiju pa se ispričao. Da, govorili smo općenito o pomoći donacijama, znam da imate ove donatorske večeri gdje isto dolaze... I film. Film. Tako, evo, mi smo uspjeli snimiti film o donacija dobrih ljudi. Mi, dakle, jedan put ili dva puta godišnje u nekoliko hrvatskih gradova imamo donatorsku večer gdje dolaze dobročinitelji, slušaju naš program, slušaju svjedočanstva i daju svoj jednokratni prilog, a onda mogu i kroz godinu mjesečno ili tromjesečno pomagati uplatama na naš račun udruge. I mi smo upravo zbog tih donacija, pomoću tih donacija, uspjeli snimiti predivan dokumentarni film koji traje 42 minute, zove se 40 dana i 31. ožujka, sada za koji dan, bit će objavljen na internetu i moći će ga gledati cijela Hrvatska i cijeli svijet. Preveli smo film na nekoliko svjetskih jezika. Znači na YouTube-u će. Tako je. A bilo je prikazano i film je bio prikazan i u hrvatskim kinima i gradskim prostorima i tisuće ljudi pogledalo je film. Znači bit će to na YouTube-u 40 dana za život, pa može svakog pogledati. Svako neka iz prve ruke čuje ta svjedočanstva. Mislim da je već bila jedna preužem krugu pred premijera, bila su brojna svjedočanstva tih majki, vrlo dirljivo i poticajno, ali vi polazite i od načela neosuđivanja i zapravo mnoge žene koje su napravile pobačaj zbog okolnosti koje su vrlo, vrlo često bili pod pritiscima, su kasnije zapravo bile opterećene u savjesti, ono što se kaže, ne vjeruju da im Bog može oprostiti, pa ako i to povjeruju, same sebi ne mogu oprostiti. Vi imate isto tako, održavali ste, ja mislim, i seminare o oprostom oslobođeni, ili tako nekako. Da, tako je. Pa malo recite o tome. To je program koji smo mi razvili kroz našu udrugu Hrvatska za život. I djeluje već 3 godine u Hrvatskoj i nekoliko desetaka majki prošlo je taj program. Organiziran je da se na 3 dana, 4 dana zapravo ode u šutnju, ode u razmatranje i kroz naše voditelje programa Lidiju Dugan i njezine suradnice majke prolaze sve što je bilo prije, kako su zatrudnile, zašto su se odlučile na pobačaj, koje je rane ostavio pobačaj, emocionalno, psihičke ili duhovne ili pak fizičke, neke imaju fizičke posljedice. I prolaze kroz to, kroz Bibliju, a ujedno i zasnovano je sve na znanstvenim činjenicama. Tako da je taj program sve više i više prepoznatljiv i održavamo ga u Zagrebu, u Vukovaru, i u Splitu više puta godišnje. I majke imaju, evo, već su neke i objavile javno svoja svjedočanstva, gdje kako govore da im je taj program pomogao iscijeliti rane pobačaja. Ovo taj program ne osuđuje. Mi smo baš svojim djelovanjem znak Božjeg milosrđa, kao što sam rekao na početku, koje prašta svakom raskadom grešniku, onaj koji se iskreno pokaja. Ali što je problem? Majke znaju reći, mi smo se ispovijedili 1000 puta, Ante, nije nama problem, mi znamo da je Bog oprostio i društvo je možda oprostilo, ali najteže je oprostiti samoj sebi. Jedna majka Ivka, koja svjedoči u filmu 40 dana, nosila je ranu pobačaja 40 godina. I ova inicijativa uspjela je iscijeliti te rane. I ljudi mogu pogledati njezino dirljivo, pa i tužno svjedočanstvo, a na kraju evo sa sretnim završetkom. Hoću reći, na ovaj način smo se približili i očevima, jer smo pokrenuli program i za očeve koji pate da, od rana pobačaja. Zapravo, tu postoji jedna, uvijek je to splet većeg broja okolnosti. Postoje slučajevi
u kojemu je žena napravila pobačaj jer je bila, nažalost, pod pritiskom, među ostalima, i očeva te djece. Ali postoji obrnuti slučajevi gdje su očevi patili i to. Koji jednostavno su bili nemoćni to zaustaviti, a bili su svjesni da je riječ o njihovom djetetu. Dakle, postoji, uvijek je situacija, mogu biti posebne, patnja majki, patnja očeva, ne? Tako da je tu, dakle, i taj slučaj ste spomenuli, da, i takve slučajeve, evo ga. Jeste, jer očevi su nam znali reći, a što je s nama? Mi smo, neko je rekao, ja sam prisiljavao ili se nisam miješao ili pak molio sam, kumio sam, činio sam sve da se dijete rodi, ali da, ona je odlučila pobaciti. Imate i tih slučajeva. A to je njegovo dijete. Yeah. To je njegovo dijete. I onda smo saznali kroz razne priče, mnoga su pobačena djeca iz preljuba, šta će ako sazna muž, ako sazna žena, a dijete nije ništa krivo. Dijete je potpuno nevino cijelo. Tako je, imali smo situacije kada je došlo do, imamo prijatelje koji su začeti silovanjem i svjedoče sada danas za život, Matej i Mihaela, oni su isto u filmu, 40 dana, govore kako su zahvalni majci što im je dala život, što su se oduprijele pritiskanjem okoline da ih ubiju. I naravno da je silovanje težak zločin i za to treba odgovarati onaj počinitelj koji je to učinio, a ne dijete koje je, nije ništa krivo i sada ono dobije smrtnu kaznu. Evo, vidite, Mihaela danas ima 6 djece. Uh-huh. I ona danas je mnogim majkama na usluzi, vodi udrugu Betlehem u Splitu i zbrinjava majke u tu sigurnu kuću u Splitu. Dakle, žena koja je prošla tu traumu, danas tješi druge. I nije to samo slučaj Mihaela. Primjerice, mi smo u suradnji sa našim suradnicima iz Amerike i Europe. Primjerice, evo, Rebeka Kisling, koja je osnovala u Americi udrugu Save the One, ona isto začeta silovanjem. I brojne ljude okupila koji sada spašavaju druge žene koje su se našle u toj situaciji. Imali smo situacija kroz naše djelovanje da su liječnici dijagnosticirali majkama da će roditi bolesnu djecu. Vjerujte mi koliko je djece rođeno zdravo. A koliko se djece ubije zbog krivih dijagnoza. A opet, kažemo majkama, i to dijete je tvoje dijete, niče drugo. I to bolesno dijete zapravo još potrebnije tvoje ljubavi. I kad rode dijete, ili sa sindromom Down, ili nekim drugim problemom, one su uz nas, osjećaju se sigurnije i pomažemo im da bude se dobro. Jer ljubav je važna, dakle, i prema tom djetetu. Dakle, otvori životu i ljubavi, onda biva u biti nagrađen. Pa možda je to zapravo izvor vašeg optimizma, jer sam vas to upravo htio pitati. Vi ste u nekoliko navrata u svojim govorima svjesni sve strahote i raširenosti pobačaja koje je sada planetarni problem, koji je, recimo, majka Terezija smatra jednim od glavnih uzrokom zla i razdora, pa i ratova u svijetu. Vi ste optimist. Uvjereni da će život pobijediti. Jesam. Da, recite nešto o tome. Pa ljudi bi se zgrozili, a izgrozit će se možda i vaši gledatelji koji nisu čuli tu informaciju, da najveći broj smrtnosti u svijetu upravo zbog pobačaja. Ako gledamo samo kirurške pobačaje, ako ne izumemo u obzir abortivnu kontracepciju poput spirala i abortivnih pilula, i ako ne uzmemo u obzir čak ni umjetne oplodnje, već samo kirurški zahvat, 56 milijuna djece se ubije godišnje. I to nije samo djeca koja su usmrćena, nego i ti roditelji koji pate od tih rana pobačaja. A zapravo onda i naravno i njihova djeca, jer normalno da mnogi od tih roditelja koje grize savjest promatraju svoju djecu koju imaju pored sebe i uspoređuju s onima kojima nisu dali priliku. I to što kažete, i to sam čuo nemali broj puta, a evo da usporedim. U svijetu se govori da se oko 8 milijuna ljudi umre od posljedica srčanog udara. No uzmemo li mi u obzir i sve žrtve ratova, i sve žrtve vremenskih nepogoda, neprilika, i sve žrtve različitih bolesti na jedno mjesto, ne mogu se usporediti sa 56 milijuna usmrćenih pobačajem. Svjetski rat, drugi svjetski rat, u 5 godina, kažu povjesničari, u 6 godina odnio je velik broj života, priča se oko 50 milijuna. Ali u jednoj godini, u Hrvatskoj tako imate tisuće pobačaja godišnje. Za koje se zna, jer mnoge se rade nelegalno. Mnogi se rade nelegalno. Dakle, vidimo jedan veliki problem. I kako odgovoriti na taj problem? I mnogi se možda mogu obeshrabriti i prestati baviti tim pitanjem,
No, Bog nam progovara. Da, Isus daje rješenje. Molitva, post, ljubav, praštanje, sebedari, žrtva, autentičnost života, obrana istine, dovešće do prestanka ovakvog zla. Kao što je nedavno evo, prestalo robovlasničko društvo u Americi. Da, to kao što je u povijesnom kontekstu, to je nedavno. Kao što je završio, pa da, kao što je završio i Drugi svjetski rat zna se ko je tu vršio zločin, tako će jednog dana biti pobačaj. Doći će do prestanka pobačaja u Hrvatskoj i sjećat će se i naše buduće generacije ovoga doba kada su ustali ljudi koji su se borili za život. Ja sam zato optimist, jer Isus je dao obećanje. Isus dao obećanje da molitva i post, da molitva i post su rješenje za sve. I baš je rekao, neke demone jedino možemo odagnati ovaj molitvom i postom. Baš na demonski se može istirati samo postom. Jer ovo je duhovni boj između života i smrti. A šta je tu rješenje nego molitva i post? I sad znam da ljudima može biti apstraktno. Ljudi će pokušati, pa dobro je, vi biste se mogli početi baviti politikom, pa možda malo gledati to s pravne strane, pa malo sa neke sociološke strane, pa gledati pobačaj malo sa neke biološke strane. Jest, možemo o svemu pričati o tome. No rješenje nije u ljudskim snagama po ovom pitanju, nego u Božim. A Božju snagu dobivamo kroz molitvu i kroz post. Ljudi se odriču svoga vremena, gledanje televizije, pa dobro, ili obroka, svog života za nevažno. Svojega donedavnog posla i ovo sam profesionalni raditelj, zapravo ste se potpuno bacili. Da, više nas dalo otkaz na svojim poslovima, odrekli smo se svojih karijera i koje i neke, su mogle biti. Ipak veće sigurnosti. Ne? Da, pa kad si u državnoj nekoj strukturi, siguran si do mirovine, mi živimo od donacija dobrih ljudi i nas je četvero sad tu zaposleno, to jest troje. Troje nas je zaposleno, uskoro će nas biti četvero zaposleno i želimo se dati tu do kraja, od 0 do 24. Ja vam primam poziv u 11 navečer nekih obitelji. Znam, kad sam vas pokušao vas dobiti, ne mogu vas dobiti. Pa. Dakle, ovo nije posao od 8 do 4 popodne. Jedino, čovjek mora biti do kraja tu predan, jer drugačije... To moraš voljeti do kraja, baš ono živjeti za to. Ne? Da. Kad ste rekli odnos dakle, tog problema koji je zapravo duhovne naravi, ne mogu ne dati, ne postaviti to u paralelu sa općenito demografskim problemom o kojemu se sad jako govori i piše. Hrvatska ulazi u sve dublju demografsku depresiju, što zbog iseljavanja ponajprije mladog stanovništva, ali isto tako sve, samo prirodnim putem mi gubimo preko 15.000 je minus naš demografski. Kako gledate na tu činjenicu? Ja zapravo bih rekao, ta činjenica velikog izumiranja je isto neki vrlo loš znak koji doista se može promatrati u jednom duhovnom smislu. Ako smo pozvani po Bibliji da napunimo zemlju, dakle, plodite se, množite, napunite zemlju i sebi je podložite, to je na prvim stranicama Biblije, mogli bi reći, to je prva Božja zapovijed, poziv da se otvorimo život. A mi zapravo svjedočimo u Hrvatskoj, Europi i sve većem dijelu svijeta zapravo izumiranje. Ovoga, kako gledate na taj odnos demografije i ovoga, odnosno sad općenito te revitalizacije u Hrvatskoj? Demograf nisam. No, jedan demograf koji jako cijenim u Hrvatskoj mi je potvrdio ono što sam ja isto njemu rekao da mi potvrdi, da pobačaj, je li pobačaj isto demografsko pitanje? Rekao da je. Sa teološke strane, duhovne strane, svakog da je prva Božja zapovijed, plodite se i množite, jer je dao blagoslov. Bog je život, Duh Sveti daje život, Bog nije smrt. I ako mi odbijamo taj dar života, otvorenom životu, tada ulazimo u velike probleme. Pogotovo ako proljevamo nevinu krv. Evo, ovo sam jedan put pokazao u jednoj emisiji, htjeli su me ušutkati zbog toga. Ovo je dijete, 10 tjedana, utrobi majke. Svako od nas je ovako izgledao. Već formirani fetus. Znači mali, iako ali se, kompletno iako ima fetus, sve. Fetus znači u prijevodu mališan. Po našem zakonu je dopušteno ubiti. I to je po njihovim tumačenjama pobornika, to je hrpa stanica. Hrpa stanica, a već dijete to već kuca srce svima nama sa 18 dana. Ovo je već 10 tjedana. A sa 18 dana već počinje kucati čovjeku srce. Dijete već ima ovdje razvijeno
Dakle, sve ono što vidite ovdje, dakle, sve ruke, dan, noge, uši, dakle, sve je već formirano, samo treba do rođenja narasti. Već je sve, tu su već svi unutarnji organi. Dijete ima posebnu DNK, nemamo neku drugu DNK. Mi smo poseban organizam, nije to ženino tijelo, ovo je zasebno tijelo. Svako od nas je od početka čovjek, od začeća, ne možeš u nekom trenutku svog rasta postati čovjek, pa nisi mogao biti nešto drugo prije. Kao što će mačka biti mačka, kao što će tigar biti tigar ili deva, deva, majmun, majmun, tako je čovjek. Čovjek, ne može žena rojiti kukuruz, idemo sad do banalizacije. Ali moramo spomenuti ovo tu. Dakle, ovdje sam skoro bio izazvao velike pomutnje u studiju u jednoj emisiji, a u hrvatskim bolnicama se može ubiti i dijete sa sindromom Down koje je već ovako veliko. To je koliko tjedana? Ajmo tako reći, etička skupina koja donosi odluku hoće li, može li majka pobaciti dijete koje ima sindrom Down. Koliko je to tjedana? Pa evo, ako gledamo, dakle, do 25. tjedna da, se dijete već, da, može upravo nakon toga vrlo brzo i raste. Pa isto, dakle, vidimo da je isto. Međutim, dakle, kad usporedimo sve ima, ja bih usporedio i sjetim se, mislim da to nije bilo moje... Ja bih samo vratio na demografsko pitanje. Ako mi proljevamo nevinu krv, kako mi onda možemo imati blagoslov u bilo čemu? Nema tu blagoslova. Pitanje demografije se, nisam demograf, ja se sad tu ograđujem. Mm-hmm. No, to su mi potvrdili stručnjaci. Dakle, mi surađujemo sa ginekolozima, surađujemo sa pedijatrima, surađujemo sa demografima i drugim ljudima, psiholozima. Potvrdili stručnjaci da mi ne možemo, iz duhovne strane reći da mi ne možemo imati blagoslov, ali ovo su konkretne stvari. Mi ne možemo, ubijajući život, moći nekim ekonomskim mjerama povećati natalitet. To se može dogoditi u nekom određenom stupnju. Ako date ovu natalitetnu mjeru... poticaj, ali zapravo ponajprije riječ o stavu prema životu. Pa mora se promijeniti svijest. Da. Dakle, mi se ne bavimo zakonima kao inicijativa, nego mijenjanjem srdaca. Svijesti da je svaki ljudski život, Marijan, bili ste ovakvi, ja, je dragocjen, neponovljiv u povijesti i poseban dar čovječanstvu. Ubivši čovjeka, vi ste uništili jedan cijeli svijet. Mi ne znamo što od tog čovjeka mogu nastaviti. I buduće generacije njegove, djece. Dakle, hoću vam reći da je pitanje pobačaja itekako demografsko pitanje. Ja znam da se sada određeni ljudi trude povećati broj djece kroz ovu novčanu pomoć. Ok, lijepo. No mi moramo svakom čovjeku reći, ej, dragocjen si, vrijedan si, obitelj je sveta, roditeljstvo je sveto, svaki čovjek je svet. I kada čovjek mijenja tu sliku o samom sebi u prvom redu, a onda i drugima, počet će živjeti časnije, poštenije, bit će manje prometnih nesreća, će se ljudi više poštivati u prometu, bit će manje preljuba u brakovima i onda potom pobačene djece, bit će više poštenja kada mijenjamo tu svijest da svako od nas nepovrediv. I to želim poručiti gledateljima, da znaju da je znanost rekla svoje, katolička crkva je rekla svoje, samo je na gledateljima sada što će reći. Na ljudima i... Ko će li biti na strani života ili na strani smrti? Nema tu između. Ne možemo mi kalkulirati hoće li ovo dijete biti ubijeno do 12. tjedna ili 10. tjedna. Hoćemo li mi sada reći da je pobačaj prekid trudnoće ili ubojstvo? Pa pobačaj jest ubojstvo, pobačaj jest zločin. I to je zločin nad tom ženom. Mi se zalažemo kao feministi za dostojanstvo majčinstva i dostojanstvo očinstva. Ovim putem želim reći da smo i mi feministi koji želimo toj majci najbolje, a ne joj dati drugo rješenje. Evo, manje zlo uzmi ili veće zlo, kako god nazivali pobačaj, pobačaj uvijek zlo. To je najveće zlo. To je zapravo zlo veće od svih onih s kojima se može usporediti. Neko evo, veće. Pobaci pa će ti biti život kakav takav. Čekaj, ženo koja si u muci, evo nas, ovdje smo, pomoći ćemo ti. Nije tu samo udruga Betlehem, samo udruga Hrvatska za život, inicijativa 40 dana za život. Tu je Caritas, tu je i udruga Djetište na Sunašce, predivna moja mentorica Bosiljka Bačura. Tu je doktor Antun Lisec koji je spasio stotine života u svojem djelovanju. I dakle, mi moramo dati veliku nadu. I kao udruga smo sada
Ako mogu reći, i kao odgovor na, ajmo tako reći, demografski problem, i kao odgovor na društveni problem, smo u organizaciji drugog, dakle, velikog međunarodnog skupa. Organiziramo drugu međunarodnu konferenciju za život u gradu Zagrebu. Okupit ćemo sjajne govornike iz cijeloga svijeta. Već sam spomenuo bio Rebeku Kisling, a spominjem sada i Sue Thayer, koju sam htio spomenuti na početku emisije. Ona je 18 godina radila u zloglasnoj klinici za pobačaj, industriji pobačaja koji se zovu Planned Parenthood, planinarno roditeljstvo. Obratila se, prepoznala je zlo koje je činila i postala je zagovornicom života. I ona danas evangelizira svijetom o svojoj prošlosti i kako danas spašava živote. To su divni ljudi koji će doći. Kad ste to rekli, nastavit ćete to, isto tako je poznato, o tome ste i vi govorili, jedna od onda prva kuća gdje su se, gdje, koja je zapravo peknula s pobačajem, onda je ova Abby Johnson, koja je isto tako, tako je. Koja je se obratila, prestala s time, obratila se i na katoličanstvo, pripada nekoj, ne znam, jednoj vrsti episkopalne crkve. Bila je nedavno na Laudato emisija s njom, gdje ona svjedoči o svom životu i o svom obraćenju na katoličanstvo. Sad je sama majka većega broja djece, više ne znam koliko, ali ona je, koliko se sjeća u jednoj knjizi koju ste objavili, gdje ona po vlastitom svjedočenju govori, kaže, govorila je tim moliteljima, zar vi zbilja mislite da ćete vi nekoga tako promijeniti, da bi ona bila ta koja se promijenila? Jer je ona sudjelovala u jednom pobačaju, jer ona nije bila pri pobačajima. I onda je dostao djelatnik, bila je šefica, dakle, te klinike, i zamolili su je, molim vas, dođite gospođo, pridržati ultrazvuk. I ona je držala ultrazvuk i gledala kako dijete koje biva ubijeno bježi, pokušava se zaštititi. I rekla je, šta je ovo, doktore, pa vidite, ovo se miče. Pa to se uvijek miče, djeca se uvijek miče. I onda je ona vidjela da je zapravo sudjelovala u zlu činu, u ubojstvu, i promijenila se. I sad je snimljen hollywoodski film o njoj, Unplanned. Ja ne znam hoće li to hrvatski distributeri prikazati, no mi dogovaramo sada sa predstavnicima inicijative 40 dana za život u Americi, da dobimo autorska prava, pa da mi prikažemo u kinima i gradskim prostorima taj hollywoodski film Unplanned o njezinom obrćenju, ako to neće napraviti hrvatski distributeri. Nisam siguran da hoće. Ne, ali vidite, još bih spomenuo Pamelu Delgado, dakle, Kolumbija. Dakle, žena koja vodi nacionalni pokret za život u Kolumbiji dolazi reći što se tamo događa, koji su plodovi, koji su rezultati. Dakle, svaki gledatelj je pozvan doći na našu stranicu hrvatskazaživot.com ili na našu drugu stranicu 40danazaživot.com i saznati više o ovoj konferenciji i prijaviti se, pa da sudjeluje od 3. do 5. svibnja na tom velikom međunarodnom događaju. I to je kultura života. Evo, upravo što vam govorim. Mi hoćemo dati rješenje pobačaja u svim segmentima. Mi širimo kulturu života, evo, i na ovakav način. I odatle je zapravo vaš optimizam da život jednostavno mora pobijediti smrt, ne? A vjerujte mi, da. A čovjek kada moli, čovjek kada posti, dobiva veliku inspiraciju i ideje što činiti da bi zaustavio pobačaj. I ovo je sve plod molitve. To vam hoću reći, evo, i hodovi za život proistekli su iz... Da, sad, kad ćete hod za život? Dakle, organizira se u svibnju, 18. svibnja u nekim gradovima i 25. svibnja. Biće na dva datuma. Sad, kako koji grad će uzeti, sad ne znam točno, ali te udruge su preuzele organizaciju hoda za život, više tih udruga, od nas koji smo rekli, možda je to dobro, evo, možemo početi na taj način djelovati. I ti hodovi za život su krenuli 2016. Da, godine. Vrlo je, jako puno ljudi se na njih odaziva. Ja moram čak reći, čak i ovi protivnici toga, čak i radikalni, priznaju ljepotu tog skupa, da dolazi puno mladih roditelja s djecom, da je sve puno veselih boja, puno života, s čime se oni, nažalost, ne mogu, i naravno da se ne mogu s tim pohvaliti. Jer ovo hod za život je radosna vijest. Konferencija je radosna vijest. Bdjenje pred bolnicama je radosna vijest. To je vijest nade, vijest
ljubavi, to je svjetlost. Dakle, mi želimo donijeti svjetlo na mjesta gdje je zavladala tama. I to se događa u životima ovih majki. Evo, majka Ivana, rekao sam što je bilo. Majka Dalija, primjerice, susrela se 2016. godine sa Svetim Ocem Papom. Dakle, mi smo kao tim inicijative zajedno s Dalijom otišli u Vatikan na generalnu audijenciju. Papa je poljubio malenu Niku i pozdravio Daliju i nama poručio: ovo što vi radite je najvrednije moguće djelo. Spasite što je više moguće života. I papa na kraju ovako stisnuo svoju šaku staru i rekao: borite se, borite se, borite se. Mi imamo blagoslov cijele crkve, papa, Franje, kardinala Bozanića, biskupa, ali ne samo da se razumemo crkve kao institucije. To su i ljudi koji nisu u vjeri, prijatelji moji koji nisu u vjeri, kažu mi: Ante, u početku mi je to sve bilo čudno, bez veze, bio sam i naporan, a sada vidim da to ima smisla, lijepo je to. Znači, i dalje sam za pobačaj, no malo sad bi ja, evo. Već je malo pokolebao se u tome. Naime, jer je vidio, pa zna, pa ljudi, pa to je istina, pa oni, sad taj moj prijatelj zna činjenice, ja sam mu rekao, a hvala Bogu pitao je, bio je pristan, ti je znat. Ja bih rekao, ako postoji osnovna razlika između ljudi koji su otvoreni istini, ili kako Isus kaže, prijatelji istine, ili to koji to nisu. Prema tome, neko može biti pripadnik i drugoj vjeri, može biti nevjernik, ali ako otvoren istini, malo pomalo će se naći na istom tragu. Ali jedno sam stvar htio... I Isus kaže, istina će vas osloboditi. Tako je, i to, dakle, on govori, svaki onaj koji je prijatelj istine sluša moj glas, dakle, to su povezane stvari. Ali ima još jedna stvar koju sam ja, čini mi se, negdje čuo, nisam je valjda sam, čini mi se, zaključio. Ima ona Isusova rečenica: koja je vjeran u malom, bit će i u velikom. I sad recimo neki povezuju s ovom činjenicom. To dijete od 10 tjedana, 12 tjedana ili manje je malo. Pa čovjek je kako minorizira, još se izvana i ne vidi. Pa, međutim, ono je kompletno. Ako ti povjeruješ da je to malo jednako vrijedno je kao i veliko, tu zapravo na tom vidim i korelaciju: koji je vjeran u malom, bit će i u velikom. Pa idemo, da. A ko je nevjeran u malome, neće biti ni u velikom, pa onda dođemo do onoga užasnoga događaja koji se nedavno dogodio u Sjedinjenim državama, odnosno u državi New York, gdje je dopušten pobačaj do samog trenutka poroda. I što više, o tome sam čitao jedan preneseni članak, dok zagovaratelji pobačaja ponekad prikrivaju činjenice, pa daju otežavajuće, odnosno opravdavajuće okolnosti zbog ovog, zbog onoga, ovdje je ta odluka popraćena takvim likovanjem u kojima se uopće nije prikrivala radost zato što je smrt u tom slučaju pobijedila život. I to zapravo samo potvrđuje kako je doista riječ, to ja bih rekao doslovce sotonska zluradost nad koja se veseli smrti. Tu se zapravo potvrđuje taj odnos života i smrti. Ne? Pa da, evo, ali moramo znati da New York nije jedina zemlja, to je, mislim, osma zemlja u Sjedinjenim Američkim Državama koja ima takav sličan zakon. Ili takav zakon, no u Americi se događaju velike pozitivne stvari po pitanju života. Ja da, drugačiju odluku i tako. Da, ali moram samo reći da je sad, otkako je došao Trump i otkako su u javnosti iscurile tajne snimke svih onih gnjusnih stvari o prodajama dijelova fetusa, odnosno djeteta, za farmaceutske industriju. I tu se mnoge druge savezne zemlje su uskratile financiranje Planned Parenthoodu i sličnim organizacijama. I tu su milijuni dolara koji sada nisu iskorišteni za industriju pobačaja. I u mnogim već distriktima, kako oni kažu, se donose sada odluke, to jest priča se o tome da se pobačaj isto strože, zakon o pobačaju strože regulira. Sad vidimo onda oscilacije, tamo gdje su oni koji su zagovornici pobačaja, gdje imaju jaču snagu, žele pokazati koliko su jaki, a i ova strana za život pobjeđuje u Americi pomalo. Ali to se neće nekako u medijima prenijeti jer nekome očito nije u interesu. Evo, ja sam sretan i zahvalan što smo na ovom predivnom podcastu, što nas određeni mediji stvarno prime, gdje možemo sve reći, a eto, neki ne žele. I kako da vam kažem, ali istina će doći. Gledatelji koji gledaju upravo ovu emisiju, nije slučajno da gledaju ovu emisiju. Možda je to upravo za njihovo ozdravljenje, za njihov spas, za njihov aktivizam. Jer vi doista nikoga ne osuđujete, nikada. Nikoga, pa evo, mi smo imali silne javne prodike u medijima, određenih ljudi s imenom prezimenom, od strane političara. Ja ih volim, ljubim. Ej, sve vas volimo. Mi vam samo želimo reći da
da vas Bog poziva na obraćenje i vi znate dobro da ljudski život počinje začećem. I odlučite se za život. Dopustite sebi oduševiti se za život. Tako da evo, sad je u nekim gradskim vijećima neko, jedna osoba, jedna stranka gurala na to da nas se zabrani pred bolnicama, a mi nismo htjeli uopće reagirati na to. Mi želimo odgovoriti ljubavlju. I što se dogodilo? Hvala Bogu, drugi ljudi u gradskom vijeću prepoznali su da je to nasrtaj na našu vjersku slobodu, na našu demokraciju. Da, na demokraciju. Dakle, odjednom imamo demokrate koji nam žele uskratiti demokratsko pravo, ali mi djelujemo, činimo svoje. Mada je nas maknu, opet ćemo progovoriti na drugi način. Uvijek ima načina kako istina može prodreti. Život je jači, osmati istina od laži. Vi ste ovdje već najavili ovu međunarodnu konferenciju, ali imate sad jedan događaj neposrednu nedjelju, pa evo, time ćemo i završiti emisiju, pa možete i o tome upoznati naše gledatelje. Drago mi da baš evo to želite da se spomene, jer kao udruga Hrvatska za život smo prepoznali da je važno djelovati na puno načina. Već sam neke nabrojao, a evo mi kao udruga imamo drugu knjigu koju smo tiskali. Ovo je molitvenik Dušo Kristova, posveti me. Uh-huh. Kako molitvom se zalagate za život? Prva knjiga nam je bila 40 dana za život, koja je govorila iz Amerike kako se pokrenulo. Sada, 31. ožujka, u kinoteci, u Zagrebačkoj kinoteci, u Kordonskoj 1, ljudi će doći imati priliku nabaviti knjigu, vidjeti o čemu je riječ. To je predivna pobožnost koja je nastala u vrijeme Svete Faustine Kovalske. Isus je progovorio Svetoj Faustini o svom milosrđu, ali u isto vrijeme majka Sofija Tajber, koja je bila suvremenica Faustinina, je dobila isto viđenja o potrebi posvete čovjeka duši Kristovoj. I slikar koji je naslikao onu mega popularnu sliku duše mrtvog Isusa, naslikao je sliku duše Kristove. I uz tu promociju knjige doći će jedna mlada farmaceutkinja, Martina Grganović, koja se pozvala na priziv savjesti i ne izdaje ovu abortivnu kontracepciju. Ona će govoriti o tim pilulama koje se nameću sada. Da, koje se sad na veliko promoviraju, a koje su zapravo one nisu sprječavanje trudnoće, nego je ubojstvo začetoga. Tako, i ono, da se vratim na one malene, i s time mogu ja završiti, i o ovome će govoriti Martina. Nije ovo samo čovjek, nego prvi trenutak začeća nastaje zigota. A znanstvena dokazana činjenica je da je zigota, pazite ovo, novi organizam koji se počinje razvijati samostalno, nevezano od tijelu majke, i koji već ima sve u svojoj DNK strukturi da se razvije u ovaj stadij, u ovaj stadij, u mene kako vidite, i malo u mlade, vi ste mladi, malo stariji stadij, i onda sve do starosti. Sve je već u tome od početka. I zato je zigota novi organizam, zato mi se zalažemo za život od začeća i ne možemo se baviti abortivnom kontracepcijom toliko i umjetnim oplodnjama, ali želimo barem dati fokus na kiruške sada trenutno, kiruški pobačaj. A daj Bože da uspijemo još više sebe dati i spašavanju svih, sve začete djece. To jest, radimo to, ali moramo imati fokus, ali dat ćemo se još više u budućnosti. Evo, hvala vam lijepo gospodine Čaljkušić, poštovani gledatelji, vjerujem da vam je bilo korisno i ugodno razgovarati o ovim temama, da je ova tema bila i za vas poticaj da se još više založite za život, za budućnost naše djece, našega naroda. Hvala lijepa, doviđenja. I hvala vama još jednom. Doviđenja, hvala.